mislim, kako da kažem, ne radi se baš, ne bi ja to nazvala prepucavanjem. Pa sve je jasno, ne? Ja mislim da je predsjednik jasno rekao, mora sad produžiti na 2 mjeseca mandat, u smislu da bude vršitelj dužnosti, jer će između biti izbori i neće zapravo biti vlasti koja može ga imenovati, jel tako, ne? Pa ne može. Naravno da ne može. I tu je predsjednik u pravu. To što si ovaj dopušta, Plenković, to je nevjerojatno. Kako on to misli? Kako on to misli da će sad to biti trajno? Zato što si on to tako zamislio. On ulazi, on će postati tehnička vlada. Kad? Sutra, preksutra. I on bi sad si zastalno nariftao ko će biti šef SOA. Pa ne može. I jel razumijete u ovakvim situacijama koliko je bitno imati sustave kočnice ravnoteže? Koliko je bitno da postoji neka druga institucija gdje ne sjedi neko iz HDZ-a ko će reći, e gle, šerife, ne može.